Što je aneurizma aorte? Probir aneurizme aorte je medicinski probir koji je namijenjen identificiranju ranih znakova aneurizme abdominalne aorte, aja, prije rupture. Kada se provodi ispravno i u populacijama visokog rizika, screening može spasiti živote. Preporuke za screening aneurizme aorte variraju, ovisno o naciji i temelje se na istraživanjima provedenim od strane vladinih agencija koje donose preporuke za zdravstveni pregled. Prilikom utvrđivanja hoće li preporučiti provjere, te agencije nastoje osigurati da koristi prelaze troškove. Kada netko ima aneurizmu abdominalne aorte, stijenka aorte slabi i širi se, postajući mnogo veća nego što bi trebala biti. Aneurizma je pod rizikom od rupture, a ako se to dogodi, pacijent može umrijeti za nekoliko minuta kao posljedica gubitka krvi, zahvaljujući činjenici da je aorta najveća krvna žila u tijelu. Stoga se screening koristi za identifikaciju osoba sa neurizmom u ranoj fazi kako bi se omogućila medicinska intervencija. Često se A ne diagnosticira dok ne dostigne kritično stanje, što pacijenta dovodi u ozbiljan rizik. Do ga otkrije. Kao opće pravilo, screening aneurizme aorte preporučuje se kod muškaraca u dobi od 65 do 75 godina koji imaju povijest pušenja. To može uključivati muškarce koji trenutno puše ili muškarce koji su u prošlosti pušili više od 100 cigareta. Probir se također preporučuje za muškarce i žene s obiteljskom anemnezom aneurizme abdominalne aorte. Ljudi će možda trebati uputnicu za screening aneurizme aorte ako žele da njihova privatna osiguranja ili državne beneficije pokriju troškove. U najosnovnijem pregledu, ultrazvuk se koristi za prikazivanje aorte radi traženja znakova slabosti i proširenja. Mogu se koristiti i druge medicinske slikovne studije za screening aneurizme aorte, ali one mogu nositi rizike kao što je izloženo zračenju što ih čini manje popularnim za upotrebu u medicinskim probirima. Ako se tijekom pregleda otkrije aja, liječnik može razgovarati s pacijentom o mogućnostima liječenja. Kirurgija je obično preporučeni tretman. Ljudi se ponekad pitaju zašto je to da ako medicinski pregledi mogu spasiti živote, to se ne preporučuje svima. Razlog tome je što ponekad screening nosi rizike koji možda ne pretežu koristi. U žena, na primjer, rizici nepotrebnih medicinskih postupaka, pogrešna dijagnoza i emocionalni stres kao rezultata a screeninga nadmašuju potencijalne koristi, jer je incidencija aneurizme abdominalne aorte koja zahtjeva medicinsku intervenciju kod žena tako niska.